Dve osobe iz Srbije poginule su tokom uspona na planinu Lebršnik na granici između Bosne i Hercegovine i Crne Gore u blizini Foče. Nestanak srpskih državljana prijavljen je u utorak, a posle više časovne potrage tela nastradalih planinara pronašli su pripadnici Gorske službe spasavanja Foča. I pre nekoliko dana na rtnju nastradao je jedan planinar. Nije nam namera da konkretno komentarišemo ove tragedije, već da upozorimo i da posavetujemo. Zato je danas sa nama Iso Planić, predsednik Planinarskog saveza Srbije. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospodine Planiću, ove osobe o kojima smo govorili nisu članovi Planinarskog saveza. Koje su to najčešće greške koje ljudi prave kada kreću u ovakvu vrstu avanture? Kada se u planinu kreće, pre svega treba voditi računa o zdravstvenom stanju onih koji u planinu idu. Zatim treba, naravno, voditi računa o fizičkoj spremi. Pored toga, one osobe koje se kreću u planine, one moraju da imaju određeni nivo osposobljenosti za takvu aktivnost. Četvrto, što je veoma bitno kada u planinu idemo, je da budemo i pravilno opremljeni. Dakle, oprema, osposobljenost, fizička sprema i zdravstveno stanje su presudni faktori prilikom kretanja u planine. Naravno da postoje i regule, pravila na koji se način usponi na planinske vrhove i vrše. To je regulisano pravilnicima, a Planinarski savez Srbije sa svojih 169 klubova i preko 18.000 članova zapravo se jednim dobrim delom svojih aktivnosti i bavi ovakvom vrstom sportske rekreacije. Planinarski savez Srbije je granski sportski savez. Mi se, inače, naravno, bavimo i postizanjem vrhunskih sportskih rezultata, mada čini se u javnosti prepoznatljiv upravo po aktivnostima uspona na vrhove i po planinama u zemlji i okruženju. Da li znamo kakve greške načinjene u ovim slučajevima što smo rekli? Ne bih komentarisao, jer izveštaj Gorske službe spasavanja čekamo. Na osnovu toga će naša komisija za prevenciju i bezbednost analizirati podatke i ja sada mogu da kažem da je u prošloj 2018. godini u Planinskom savezu Srbije registrovano 34 povrede. U tim slučajevima je reagovala Gorska služba spasavanja. Prethodne godine, 2017. bilo je 21 intervencija Gorske službe spasavanja. Nije bilo smrtnih ishoda na aktivnostima koje je organizovao Planinarski savez Srbije. Rekli ste, postoji edukacija, postoje pravilnici, vaši vodiči su obučeni. Kakvu oni obuku prolaze? Vodiči Planinarskog saveza Srbije su sportski stručnjaci, oni su sportski vodiči i prolaze obuku kako na našim obukama u okviru Planinarskog saveza Srbije, tako i u obukama na visokoškolskim ustanovama koje su akreditovane za ovakve obuke. Oni dobijaju zapravo osposobljavanje i zvanje sportskih vodiča. Dakle, posjeduju određenu licencu, da tako kažemo. Planinarski savez Srbije, dakle, ima dve svoje službe koje je osnovao. Jedna je služba vodiča Planinarskog saveza Srbije i ta služba ima preko 500 pripadnika. Druga služba, čiji je osnivač Planinarski savez Srbije, je Gorska služba spasavanja. Te dve službe nam pomažu da uspešno realizujemo aktivnosti iz kalendara akcije. I kada vodite ljude u ovakve pohode, da li pre toga sprovodite pojedinačno ovakvu vrstu edukacije, upozoravate ih, pripremate na ono što se dešava na terenu? Svaki član planinarskog kluba prilikom učlanjenja u planinarski klub, osnovnu planinarsku organizaciju, dužan je da pribavi odgovarajuće lekarsko uverenje o svom zdravstvenom stanju. Takođe, svaki član kluba planinarskog koji se učlanjuje u planinarsku organizaciju morao bi da prođe odmah po učlanjenju osnovnu planinarsku obuku. Dakle, da se upozna sa osnovnim principima pravilnog i bezbednog kretanja u planini. Da li oni ljudi koji se, da tako kažemo, samo organizuju, krše neka pravila? Pa, kako da kažem, kretanje, mi možemo da regulišemo samo one aktivnosti koje su pod našom nadležnošću. Ne bavimo se, mislim, nismo u stanju, nismo nadležni da se bavimo izletima, jer planinarenje je širok pojam. Planinarenje obuhvata mnogo različitih disciplina. I na kraju krajeva mi nismo nosioci ekskluzivnog prava da sebe nazivamo planinarima. Planinarom može da se nazove, kako da kažem, svako onaj ko u planinu kreće iz sportsko-rekreativnih pobuda, na primjer. Tako da mi se trudimo da regulišemo one aktivnosti koje spadaju u našu ingerenciju. O tome brinu i osiguravači i osiguravajuće društva koje su posebno prepoznala opasnosti koje mogu da se pojave na terenu. Pa jeste, jedan od načina da se ova problematika reguliše je zapravo i osiguranje. ako je osiguranjem regulisano da osiguranje neće važiti ukoliko niste prošli osnovnu planinarsku obuku, ukoliko nemate odgovarajuće zdravstveno uverenje, onda je to svakako jedan dodatni podstrek da se svi oni koji se uključuju u ovakve aktivnosti odnose prema obavezama sa odgovornošću. Oni koji su vaši članovi znaju da se obraćaju i Savezu, ali i konkretno vodiču koji vodi grupu, koji krivično odgovara, tako u slučaju nekih nepravilnosti. Da li vam se ipak dešava da ljudi koji samostalno kreću dođu i pitaju za savjet? Da, naravno, pa mi smo zato i osnovani, mi zato i postojimo. Naš jedan od programskih ciljeva jeste unapređenje ovakve sportsko-rekreativne aktivnosti u našoj zemlji. Da se planinarenje vrši bezbedno, da se ideja planinarstva širi. Mi za sebe kažemo da su planinari u ekološkom smislu najosvešćeniji deo populacije naše zemlje. Mi podstičemo sportsku rekreaciju jer to unapređuje i zdravstvenu sposobnost i radnu sposobnost naše nacije. Prepoznali ste moje sledeće pitanje, dakle ekologija. Kako se ponašati u prirodi? Često se dešava da stranci kada dođu i zadive ih lepote naše zemlje, komentarišu kako ima previše đubreta tamo gde ne bi trebalo da ga ima. Obuka i informisanje našeg članstva spada u naše aktivnosti. Naravno da se trudimo da uređivanjem naših pešačkih puteva doprinesemo podizanju ekološke svesti. Planinarski savez Srbije uređuje negde oko 3.500 kilometara obeleženih, markiranih pešačkih puteva kroz Srbiju, kao i evropske pešačke puteve E4 i E7 koji prolaze kroz našu zemlju. Dakle, sve u svemu nekih preko 7.000 kilometara pešačkih puteva. Na neki način mi o njima brinemo, staramo se o njima, čistimo ih, uređujemo i pozivamo sve one koji ih koriste da se o njima i staraju i brinu i da ih koriste na pravilan način. Kao i svoje dvorište. Kao i svoje dvorište. Ovo je naša zemlja, naše dvorište. Sve je ovo naše dvorište. Gledamo da to tako i tretiramo. Gospodine Planiću, koliko su nove tehnologije, GPS sistemi, Google mape, na primjer, olakšale trasiranje puta i predviđanje uslova koje se menjaju u toku noći? Odlično pitanje. Ovo je vreme personalizacije svega, pa personalizacije i kretanja kroz planinu. Činjenica je da dok smo nekada u nekim vremenima od pre nekoliko decenija preferirali ova velika kolektivna kretanja, velike grupa kroz planinu, danas je sve to olakšano. Nije nam uvek vodič neophodan kako bi se kroz planinu kretali, jer jednostavno postoji GPS track, postoji čitava baza podataka, može se naći na internetu i kroz planinu se to može kretati prateći trag. Ali opet treba reći, GPS tehnologija je, ona radi na baterije. Jednostavno rečeno, u planinu ne treba kretati sam. Postoji jedno pravilo koje kaže da bi u planinu trebali da idemo u društvu, pa bar troje danas i u planini kako bi jedan drugo mogli pomoći. Prema tome, da, postoji personalizacija i mi pokušavamo da donekle izađemo u susret onima koji žele da individualizuju svoje kretanje kroz uvođenje trekking lige Planinarskog saveza Srbije, gde onda definišemo neke staze različitih dužina, pa onda u okviru određenog vremenskog perioda na određenoj stazi, ali pod budnim okom, na primjer, Gorske službe spasavanja, krećemo se stazama na kojima biramo sami svoj tempo i društvo u kojem se krećemo. Gospodine Planiću, hvala vam najlepše na ovim rečima i na upozorenjima. Dakle, budite svesni šta vas čeka i odgovorni. I dobro procenite da li vi to možete ili ne, ali tako? Planine zovu. Idemo.